Početak institucionalnog rada i djelovanja Islamska zajednica u Republici Sloveniji bilježi od Prvog svjetskog rata, kada je u logu pod Mangartom izgrađena prva džamija u ovoj državi. Mešihat je administrativni organ koji je djelovao od 1975. do 1990. godine kao mešihat Islamske zajednice za Bosnu i Hercegovinu, Hrvatsku i Sloveniju. Od 1990. do 1994. mešihat Islamske zajednice za Hrvatsku i Sloveniju, a 1994. mešihat Islamske zajednice u Sloveniji počeo je samostalno raditi i djelovati na području Republike Slovenije kao sastavni dio Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Mešihat Islamske zajednice u Sloveniji će 17. oktobra prigodnom svečanošću u Ljubljani obilježiti 30. godišnjicu samostalnog rada i djelovanja pod sloganom 30 godina zajedništva na temeljima 100-godišnjeg nasljeđa. Na svečanosti će se prisutnima obratiti dr. Nataša Pirc-Musar, predsjednica Republike Slovenije, dr. Husein Efendija Kavazović, reis ulema Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini i magister Nevzet Efendija Porić, muftija ljubljanski i predsjednik mešihata Islamske zajednice u Republici Sloveniji. Uloga Islamske zajednice u Sloveniji oduvijek je bila integrativna i predstavljala je most između različitih kultura i tradicija. Svjedočimo radu na jačanju zajedništva, suživota i solidarnosti među svim građanima naše zemlje, gradeći mostove međusobnog razumijevanja. Muftija Porić je posebno dobrom ocijenio saradnju Islamske zajednice sa državnim institucijama i drugim vjerskim zajednicama u Sloveniji. To je temelj na kojem gradimo povjerenje i razumijevanje, te zajedno doprinosimo društvenom napretku i uvažavajućem međuvjerskom ambijentu. Danas, nakon 3 decenije djelovanja mešihata, ponosni smo na sve postignuto, posebno na Islamski kulturni centar u Ljubljani, koji je simbol naše istrajnosti, vjere i zajedničkog truda. Na svečanosti će biti dodijeljena priznanja bivšim predsjednicima mešihata Murisu Hadžibašćauševiću, Ibrahimu Malanoviću i glavno priznanje doktoru Nedžadu Grabusu. U okviru svečanog programa nastupit će Hafizi Abbas Jahja, Aziz Alili i Ahmed Alili, te Nuška Drašček, Zilhad Džananović i Bernardo Brizani. Voditelji programa bit će Bernarda Žarn i Tarek Filipović.